Saloni također pružaju vrlo blago odmorne, besplatne masaže glave, koje opuštaju i oslobođaju od napetosti. Ovim ćemo završiti današnju emisiju, ali prije toga postavit ću vam da nam slušate. Šaljite na našu adresu elektronske pošte kro@ceri.com.cn. Još jednom kro@ceri.com.cn. Za više informacija o našem programu posjetite našu internetsku stranicu croatian.ceri.cn. Dobar dan, dragi slušatelji. Dobrodošli u našu redovitu rubriku. Dobar dan, ja sam Albertina. U prošloj lekciji na komunikaciji u turističkoj agenciji. To je meni koja volim putovati baš potrebno. Nadam se da ćeš to znanje često koristiti ovdje u Kini, jer puno je mjesta koje je vrijedno vidjeti. Sada idemo ponoviti sve izraze. Da li se sjećaš kako se na kineskom kaže? Organizirate li turističko putovanje u Yunnan? 有没有去云南的路线? Organizirate li turističko putovanje u Yunnan? 路线, ruda ili maršruta? 路线, a kako se... ...你们一定不会失望的。我想多去些地方，这里面奥地利那个面子。我想多去些地方。你好，有没有去云南的路线？有，我有一个好地方。那个地方，你好吗？那肯定不会失望的。